Čedomir Radovanović iz Velike Obarske nekoliko godina gaji jagode na skoro 8 dunuma zemlje. Ističe da je ova godina zbog oscilacija u vremenskim prilikama djelimično nepovoljna za rod i berbu jagode. Ovo proljeće je izuzetno teško za voće, naročito za jagode koje su vrlo osjetljive na ovu veliku količinu padavina koje smo imali ovo proljeće. Bukvalno, evo, znači, kako je krenula berba, svaki dan imamo kišu, što definitivno utiče i na prinos, ali i na kvalitet ploda. Ove godine će biti prinos umanjen, očekujem za nekih možda 30%, a kvalitet ploda, bože moj, sad što kaže, izvuk smo ono najbolje što smo mogli iz ovakvog proljeća. Da bi proširili ponudu, ali i porodični posao, odlučili su zasaditi 1 hektar trešnje, čiji plod za berbu su očekivali ove godine. Međutim, ovo proljeće je bilo prvo izuzetno hladno za voće, znači jedan dio još u cvijetu je stradao od tih ne toliko ni mrazeva koliko konstantno hladnih dana koje su bili u vrijeme cvjetanja. Posle toga smo čak imali ovdje i led, ova velika količina kiše, tako da od trešnje jako malo očekujemo ove godine, ali opet kažemo, imali smo sreću što je ovo mlad zasad, što to nije neka količina, nije pun rod, pa neće biti tolika ni šteta. Ova druga polovina koja je sađena u jesen, ona tek, znači, sljedeće godine očekujemo neki rod, tako da od sljedeće godine već možemo imati neke ozbiljnije količine i trešnje. A sad opet, kako ide godina iz godine, pitanje šta ćemo imati sljedeće proljeće. Baviti se voćarstvom je veoma osjetljiv i težak posao, ali trude se da svoje proizvode plasiraju na tržište i da oni što prije dođu do kupaca. Kvalitet je na prvom mjestu. Mi već 6-7 godina, znači, proizvodimo jagodu i već par godina nemamo problema s plasmanom jer smo stekli neke svoje potrošače, da kažem, znači, koji dolaze u grad, znači, na mjestima gdje imamo te, da kažem, preprodavce, odnosno trgovine gdje se prodaje voće i povrće, gdje ljudi znaju da je naš proizvod i dolaze traže našu jagodu da bi je kupio. Znači, to povjerenje smo stekli upravo tom nekom pažnjom u samom uzgoju, jer ja kažem uvijek, znači, našu jagodu prvi konzumiraju naša djeca. Znači, to je ono što, e sad, to nam je neka sigurnost, a samim tim i kod potrošača stečena ta neko povjerenje da ipak vodimo računa o tome na koji način proizvodimo jagodu. Do 15 tona jagode lako se plasira na domaće tržište. Za nešto ozbiljniji i veći prinos morali bi tražiti kupce iz drugih zemalja. Ali za sada su zadovoljni jer ističu od voćarstva se može živjeti u Semberiji. Ukoliko uspijemo da proizvedemo plod koji je zadovoljava neko izvozne karakteristike, plan nam je da se širimo čak i više. Znači, neka naša ideja, pošto je ovaj, da kažem, porodični biznis, je da dođu neki 5-6 hektara trešnje gdje bi mogli da imamo neku količinu sa kojom možemo da nastupimo prema nekim ili recimo lancu supermarketa u Bosni ili da idemo ka izvozu, znači da tražimo izvoz. Ali opet, ovo će da nam bude sad neko ogledno polje. Ukoliko uspijemo, znači, da sa trešnjom da dobijemo taj plod, ići ćemo, širit ćemo dalje. Iz tog razloga jesmo ovo posadili 3-4 različite sorte koje će se dobro pokazati. Išli smo jedan dio na proljećnu sadnju, jednu na jesenju, opet da vidimo, znači, koje su tu razlike, šta je bolje za naše podneblje. Na imanju Radovanovića ubiraju se poslednji plodovi jagode, a zatim slijedi uređenje i priprema za narednu sezonu. Nadaju se da će trešnje koliko toliko dati rod, što će im biti putokaz za naredne godine.